građani i građanke, dobrodošli u najbolju showbiz emisiju u ovom dijelu Hrvatske i Južne Bugarske. Evo. I Balkana. Danas imamo dva gosta, no ono što sa velikim zadovoljstvom, Mladene, plaketa, budi mi hostesa danas. Kada su žene, ja ću biti hostesa. Evo, ja sam kao hostesa danas. Evo, šutim, dragi. ne, sam malo kao prava hostesa, dođem ovak. Ja kažem. Naš dragi Jurica Popović dobio je naše priznanje za najbolji album instrumentalne glazbe u 2015. godini Lunar, koji slušate svakodnevno. Čestitam. Ja moram. Izljubi ga. Ljubim s radošću, zahvaljujem. Samo da ti kažem, ti si prvi dobitnik. Dobro, 17 priznanja je Z1 televizija podijelila. Ti si nam prvi koji je dobio i jedini za instrumentalni album. Reci nam nešto o tom albumu. Evo, za građane koji još to nisu pratili. Prije svega kako ide, znači, zahvaljujem emisiji Samo poželi Bajhana i Mladen, što su mi dodijelili ovu lijepu nagradu. Pa mislim da je ovo moja prva nagrada u životu ovog tipa. Mi smo se trebali Vi ste prvi meni koji udjeljuju. Mogu donijeti malo kilo janjetine, onda je li ovako? Pa to ćemo poslije. Ali, pošto je ovo prvi moj album instrumentala, prvo pa muško, znači evo, dragi gledatelji. Koliko pjesama ima album? Ima 9 pjesama, od toga su već 4 spota, vani na jesen idu 3, ide promocija, a u ljetnoj pauzi ćemo malo odmoriti. Dogodit će se Gracija, odnosno drugi dio mene, a to je Matija Vujica, sa smiješnom pjesmom, jel tako? Šiško Miško. I evo, idemo sad za to snimati spot, nekakav šašan. Možda i ovdje u ovom muzeju automobila. Sviđa mi se što si rekao za Matiju, drugi dio mene. To je ono kao tek žena i muškarac zajedno čine čovjeka, jel tako? Pa obično ide ona, znaš kako ne, bolja polovica. Obično ide ona bolja polovica i te fore, onda moram ja izmisliti neku svoju foru. Kao što znate, mi slušamo onu prvi dio Gracije svakodnevno u našoj emisiji. Isto tako ovaj Jurićin 4 spota imate prilike gledati. Gledali ste sad prije emisije, sad za vrijeme emisije. Šiško Miško možete čuti audio verziju. Ja sam čula, kod Petka je bilo, tako? Pa ne znam gdje si je čula, nemam. Ja sam je poslao svima sad. Uglavnom ja imam, to ću vam reći. Ukoliko budete simpatični i dragi, objavit ću na stranici Samo poželi. Ne objavit ćemo svakako, dok čekamo spot. Jurice, hvala ti puno. Nema još otići, trebamo se slikati da bi obavijestili sve koliko u hrvatsku javnost da znaju da si ti to dobio. A mi ćemo sada malo na glazbenu ovu podlogu, jer imamo tu jednu ekstra gošću. Hvala što ste me ugostili, lijepi pozdrav svim gledateljima.